Ja sam investitor I vlasnik tvornice Yasenka. '69. Došao u Hrvatsku studirati I to privatno, tako da sam završio sam farmaciju I magistrirao sam na medicinsku biokemiju. 1990. godine zakon dozvoli da se otvara veleprodaja lijekova, pa sam ja otvorio prvu privatnu veledrogeriju u Hrvatsku I to u gradu Vukovaru. A nakon dve godine otvorio sam svoju prvu ljekarnu u Zagrebu. Ja sam inače svog privatnog posla počeo sa dvoje ljudi, sad imamo 700 ljudi zaposleni u tri firme, I to u veleprodaja I u ljekarne I u tvornicu u Vukovaru. Tvornica lijekova u Vukovaru je od uvijek bilo mi san I želja. Na način na koji vidim život, samo ja to vidim na takav način, da mora čovjek biti vrlo koristan I da ima nešto što može proizvoditi gdje može stvarati sve što želi. Ime tvornica sam dugo razmišljao šta ću, onda sam definitely osoba koja je bratila mi cijeli život, sam odlučio dati ime njeno I zato sam promijenio slovo J na epsilon, da se ne čita na engleskom Yasenka, nego da se čita Yasenka. Snaga Yasenka je posebna, sve što treba po zakonu, sve što treba najskuplje aparate, sve treba GMP, sve što treba struku mora biti jer posao povjerenje. I koji ne shvaća tako, ne može biti. Jer mi kad radimo nešto, mora biti savršeno dobro I da mora biti savršeno u kompletnoj urednost I povjerenje.